might be toxic, 'cause my truck is my oxygen. Riječka glazbenica posebnog glasa Tina Vukov u ovu će subotu na Dori, izboru hrvatske pjesme za pjesmu Eurovizije, okušati sreću peti put u svojoj karijeri. Evo, nakon 11 godina se vraćam na Doru. Zadnji put je bilo 2011. Prvi put 2004. Tako da imam dugu povijest sa Dorom i iskreno osjećam se kao da mi je prvi put, s obzirom da je prošlo toliko dugo vremena. Pjesma se zove Hideout, već su izašle skroz u cijelosti, mogu se poslušati na YouTube-u. Napisana je prije dosta godina izvorno na engleskom, s nikakvom namjerom, nego eto tako u seriji nekih mojih ranijih pjesama, tipa 666 i Na rubu. Ali od uvijek mi je Hideout bila posebno draga i nisam htjela raditi prijevod za nju. I sad kad sam vidjela da je otvoren natječaj, pomislila sam da bi Hideout baš bila dobra pjesma za Doru i prijavila sam se i evo tako. Tim je Rejhan Okanović i Tomislav Gojanović, s njima sam već prije surađivala na tim pjesmama 666 i Na rubu, tako da to je sve nastalo u toj seriji. Pa styling, mogu reći da sam jako zadovoljna, imam Zigmanovu haljinu, sa Zigmanom isto jako dugo surađujem i nisam uopće dvojila koga ću nazvati kad sam saznala da sam prošla. Dogovorili smo se otprilike u kojem smjeru i mogu reći da će haljina biti divna, raskošna i pamtljiva. Dobila sam jako dobre reakcije na pjesmu, tako da sam jako zadovoljna s time. Već su se istaknuli neki favoriti. Očekivanja su mi da jednostavno najbolje predstavim svoju pjesmu što mogu, da se lijepo zabavim, da sve prođe u redu i da mi Dora bude kao najava mog sljedećeg albuma autorskih pjesama kao što je Hideout. U 12. mjesecu 2021. sam izdala drugi studijski album, zove se Što me čini sretnom, i on je obrada mojih najdražih starih klasika, nekih domaćih i stranih. Izabrala sam 10 omiljenih i u suradnji sa Zvonimirom Dusperom, nas dvoje smo tim. I isto sam jako zadovoljna sa odjekom. Album je friško vani, a već se razmišlja i o novome, kojem je upravo pjesma Hideout najava, a sadržava će autorske pjesme. Nakon Hideouta ću početi aktivno skupljati materijal za novi album. Ne znam kad ga možemo očekivati, to je tek sam izdala ovaj drugi, ali radi se na tome i evo, veselim se. S veseljem čekamo novi projekt, a Tini sada želimo puno uspjeha na Dori.